A možda je pravo pitanje, trebaju li nam detektori metala ili strože mjere na ulazima na koncerte i festivale. Jer prije dva tjedna jedan je napadač ubio troje ljudi na festivalu u njemačkom Solingenu. Spriječen je ovo ljeto pokolj na koncertu Taylor Swift u Beču. Zadnjih godina kao da su takva okupljanja postala omiljena meta teroristima. Upozoravamo gledatelje da bi ih neke snimke mogle uznemiriti. Ana Trcol. Počelo je kao velika zabava povodom proslave dana grada Solingena, a završilo kao teroristički napad. 26-godišnji Sirijac na glazbenom festivalu nožem je ubio troje i ranio osmero ljudi. Početkom mjeseca otkazana su tri koncerta Taylor Swift u Beču zbog planiranih terorističkih napada. Policija je uhitila trojicu tinejdžera povezanih s Islamskom državom koji su htjeli ubiti sebe i što više ljudi. And they were found with explosives. They were found with bomb-making material. They had access to the venue and they were plotting. Masovna pucnjava pa požar u ožujku ove godine u koncertnoj dvorani pored Moskve. Četvero napadača ubilo je 145 osoba, a oko 500 ih je ozlijeđeno. 364 ubijenih i još 40 otetih na izraelskom festivalu u listopadu prošle godine, kojim je počeo krvavi rat u Gazi. Glazba je stala i 2017. u Las Vegasu, kada je napadač ubio oko 60 ljudi. Za najgoru masovnu pucnjavu u američkoj povijesti, FBI do danas nije pronašao jasan motiv. Iste te godine u detonaciji bombe na koncertu Ariane Grande u Manchesteru nastradalo je 22 ljudi. U seriji koordiniranih napada islamističkih terorista u Parizu 2015. ubijeno je 130 ljudi, 90 od njih na koncertu benda Eagles of Death Metal. Trojica napadača su uzeli taoce te se raznijeli kada je policija ušla u dvoranu Bataclan. Koncerti su koji svaka druga velika ili veća javna okupljanja mogu biti meta. Ne bih rekao da su baš laka meta, osiguravaju se dodatno sa zaštitarskim i policijskim snagama. Znači u svakom slučaju više nego što se osiguravaju, kako bih rekao, javna okupljanja koji se ne prijavljuju. No je li to dovoljno? Prije nešto manje od mjesec dana ovdje na zagrebačkom hipodromu Ed Sheeran je nastupao za 70.000 ljudi. Sve se to događalo nakon odgođenog koncerta Taylor Swift u Beču, pa su na snazi bile određene mjere sigurnosti. Unutra su zabranili velike torbe, selfie štapove, lasere i kišobrane. Zatvorili su ulice u blizini hipodroma za promet, a sve je nadzirala policija. A kako mogu izgledati sigurnosne mjere na koncertima, objašnjava stručnjak za sigurnost. Postavljate recimo metal detektore, u široj zoni već možda imate observaciju, kontrolu pojedinih sumnjih osoba, pojačane ophodnje koje obilaze, koje gledaju sve moguće sumnjive ostvarene predmete. Mi ćete sve primjerice kontejnere, mi ćete parkirana vozila. Takvi prizori su uobičajeni primjerice u SAD-u, objašnjava Amerikanka iz Makarske. It's a little bit more intense if you're going to a concert at like a big stadium or arena. There's metal detectors. So that's kind of the difference between America, because people can bring, you know, weapons as such or conceal and carry weapons. So the metal detectors are kind of an extra step. No sigurnosne prijetnje ovakvih vrsta i dalje su veće u zapadnoj Europi ili SAD-u, a i ne nosi ovdje svaka druga osoba svoj pištolj. Eto, neka smo i u nečemu bolji od drugih.